Vico. Ili ja i sad eto nisu otišli dok nisu ova trojica došli, ja idu putem, nisu naše ništa javljali, samo nakon u vezi, a vidjeli smo nijedno, nakon bili život. Znači, ali kasnije ga ti još vidiš gdje si riba? Kako je riba? Reagirao. Dobro je bilo. Raspiti, no. Remi. Šta je sad kao da puna vode kada čovjek zaroli? Dobro da tati, jel ne?